Znači, sva tri ministra su danas ovdje sa mnom i sa nama, jednako tako svi državni tajnici i velika većina saborskih zastupnika iz redova Domovinskog pokreta. Točnije, od 11 naših saborskih zastupnika, 9 ih je ili danas ovdje sa nama, a gospodin Mesić putuje i pridružit će nam se u danima koji su pred nama kad budemo na terenu i u kampanji obilazili naše izborne jedinice. Zašto je ovo važno naglasiti? Zato jer s ovim ljudima ovdje želim nastaviti posao kojeg smo započeli, a to je da sam, kad sam došao u Domovinski pokret, stranku preuzeo na jedva 2%, nakon čega smo osigurali kontinuitet pobjeda, dobrih rezultata i na kraju postigli ono što Domovinski pokret nikad nije imao, postali vladajuća većina u Hrvatskom saboru, a jednako tako član izvršne vlasti, odnosno vlade Republike Hrvatske. Da nismo kritičari i da samo znamo prigovarat, nego da smo oni koji su voljni preuzeti odgovornost za procese, za promjene u Hrvatskoj, da smo oni koji smo uvažili reakciju hrvatskih birača na izborima, kada su nam povjerili svoje povjerenje u brojci iznad 200.000, jednako sa partnerom, dakle Hrvatskom demokratskom zajednicom, koji su dobili preko 700.000, i shvatili smo to kao poruku da se traži promjena u jednoj mjeri dosadašnjeg smjera koji je ipak u jednoj velikoj mjeri dobio potporu i podršku na izborima, i stoga iz te konkluzije je nastala ova vladajuća koalicija. Mislim da ste svi svjedoci, iako znam da mnogima smetamo, i političkim oponentima s lijeva, ali i nekima pod navodnicima s desna, koji su jako glasni ovih dana, pa ih vidimo, nažalost, po nekim izjavama koje štete Domovinskom pokretu, čak i iz redova Domovinskog pokreta, gdje se prozivaju naši ministri, naši državni tajnici, naši saborski zastupnici, jer eto, nisu u ova dva mjeseca ili tri mjeseca preokrenili i okrenili Hrvatsku naopako. Podsjetit ću sve te da, primjerice, ministar Šipić još nema praktično svoje urede i svoju zgradu kao ministarstvo i ministar. Podsjetit ću sve te da Domovinski pokret i mi kao ljudi nismo od jučer, nismo netko tko daje obećanja u prazno i tko misli da se stvari mogu promijeniti preko noći. Mnoge stvari smo već promijenili i mislim da ćete to svi svjedočiti, a onaj tko nije spreman sebi priznati, nek se zapita malo oko stvari, nekoliko ću ih samo istaknuti, koje su nama izuzetno bitne, pa se zapitajte kako izgledala proslava Oluje u Kninu na dan pobjede i domovinske zahvalnosti 5. kolovoza, kako je prolazila 9. bojna HOS-a prošle godine i kako je to bilo ove godine. Zapitajte se kad je na nacionalnim televizijama u udarnim terminima zadnji put gostovao Marko Perković Thompson, a to se dogodilo. Zapitajte se nešto što mediji ne vole prenijeti, a ja ću reći, jer zahvaljujući naravno Ministarstvu unutarnjih poslova, ali i Domovinskom pokretu, su procesuirane jugoslovenske zastave kojima se mahalo i u Zagrebu i u Puli. Jednako tako, podsjetit ću vas na jednu vrlo bitnu stvar, vrlo važnu stvar za nas u Domovinskom pokretu, da je Fortenova, a samim tim i vrijedno poljoprivredno zemljište i djelatnosti u industriji proizvodnje hrane ostala u hrvatskim rukama, što je nešto što se tiče izravno ministra Šušnjara, ali jednako tako i ministra i potpredsjednika Hrvatske vlade, gospodina Dabra.
To su pomaci koji su vidljivi, koji su mjerljivi, koje je Domovinski pokret već svojom nazočnošću počeo činiti i podsjetit ću ono što većinu naših birača zanima, SDSS više nije čimbenik vladajuće koalicije. SDSS više nije sastavni dio vlade i što god pričali zluradi komentatori, novinari, to je činjenično tako. I tako će i ostati. Dok je Domovinski pokret u vlasti, čuvat ćemo hrvatski identitet i kulturu, braniti istinu o Domovinskom ratu, štititi sigurnost hrvatskih građana i promicati tradicionalni brak i obitelj kao naše vrijednosti. Ja sam osobno za Domovinski pokret kao predsjednik odgovoran od trenutka od kad sam preuzeo časno mjesto predsjednika Domovinskog pokreta. Odgovoran sam i za ono dobro i za ono loše što se dogodilo u Domovinskom pokretu. Ali ipak sam stava da se dogodilo puno više onoga dobroga. Vodio sam Domovinski pokret u oporbi i želim ga nastaviti voditi i sada kada smo na vlasti. Mogu razumjeti ambiciju nekih ljudi koji nisu bili dovoljno hrabri dok smo bili u oporbi, dok smo bili na 2% i koji sada isturaju svoje ambicije i odjednom se prizivaju naknadnoj pameti pa im svašta smeta u Domovinskom pokretu, pa nam svašta zamjeraju. Međutim, pitam se gdje su bili dok smo u vatri kovali pobjedničke rezultate i doveli Domovinski pokret u poziciju vlasti. Ali demokratska smo stranka, svatko ima pravo na kandidaturu i na izbore. I zato pozivam još jednom sve članove Domovinskog pokreta koji imaju zdravu ambiciju, koji žele dobro Hrvatskoj i Domovinskom pokretu, neka se kandidiraju na ovim izborima, a naši delegati na izbornom saboru, ne izvanrednom saboru, nego redovnom izbornom saboru, će odlučiti o tome tko treba nastaviti voditi Domovinski pokret. A siguran sam i svi ćete se vi složiti da sa ovakvim ostvarenjima i ovakvim rezultatima kakve smo mi postigli, da samo netko tko ne želi Domovinskom pokretu dobro može promišljati o nekakvim drugim kombinacijama. Hvala vam lijepo.